Vrhunski sportaš i jedini osječki olimpijski osvajač medalje David Šajn samostalno trenira u ovim zimskim uvjetima. Ostvario je novi osobni rekord na ergometru, ali isto tako i na treningu od sat vremena ostvario svjetski rekord na tom veslačkom simulatoru s klizačima. Mogu reći da sam u formi odličnoj, nikad boljoj u životu. Radim trenutno sam, bez trenera. Po uzoru na ono što sam radio u četvercu na Pariću sa Sinkovićima, Damirom i Nikolom Bralićem, znači držim se tog programa i striktno radim onako kako smo radili tada u tim godinama. Imao sam sada testiranje na 6 km na ergometru i tu sam svoj osobni rekord pomaknio za 9,5 sekundi. David je ostvario velik napredak svakodnevnim treninzima i bez obzira što ima 33 godine, osjeća se nikad bolje i na vrhuncu je forme, a ono što je posve neobično je to kako je sam, bez trenera i to bez pravih uvjeta za rad. Svaki dan je na vodi bez obzira na niske temperature, te očekuje početak velikih natjecanja sada u skifu, odnosno samcu. Stvarno sam uporan i nikad ne odustajem i ne znam šta se mora loše dogoditi da stvarno odustanem na kraju od nekih svojih ciljeva koje sam si zacrtao. Ja sam sada još više podredio sve svoje slobodno i radno vrijeme, osim onog vremena koje provedem sa obitelji, sam podredio veslanju. I stvarno se maksimalno trudim, ali uvjeti nisu niti blizu onaki kakvi bi trebali. Šajn vjeruje kako će se uvjeti popraviti i kako će ljudi iz sportskih zajednica grada i županije te klub Iktus pronaći rješenje kako zadržati i podržati jednog vrhunskog sportaša kakvih ne samo Osijek nego i Hrvatska nema puno. Vidjeli smo slučaj odlaska braće Lončarić i to se više ne bi smjelo događati. Ono što prije svega treba Šajnu je... Radni odnos, naravno, da ne moram razmišljati o nekakvim osnovnim egzistencijalnim stvarima o kojima sada moram razmišljati. Nažalost, došlo je do toga, prije sam bio i zaposlen u vojsci, zbog nekih neodgovornosti ljudi iz Saveza i Hrvatskog sporta, ja sam izostao sa platnog spiska u MORH-u. I sada tražim neko drugo rješenje da zaista mogu se u potpunosti posvetiti ovom sportu i napraviti još neki veliki rezultat. Šajn svakako misli ostati u Osijeku i raditi kao trener i to može biti dobra stvar za sam grad koji će u svojim redovima i dalje imati vrhunskog sportaša i entuzijasta koji nikako ne odustaje. Šajn očekuje početak natjecanja u skifu, a onda je na izborniku da sastavi posadu za najveća natjecanja Europsko i svjetsko prvenstvo. Onaj krajnji, ali možda ne i konačni cilj, svakako su olimpijske igre u Parizu za 2 godine.